Mala kuća na periferiji Splita bila je skromna. Bijeli zidovi ljuštili su se od starosti. Crvene crijep na krovu bile su izbljedjele od 40 godina sunca i kiše. Mali vrt bio je uredan, ali jednostavan. Rajčice, paprike i nekoliko ružinih grmova koje je baka Marija sadila svake godine. Iznutra kuća je bila topla. Nije luksuzna, ali puna ljubavi. Slike unučadi na zidovima, stari namještaj koji je vidio bolje dane, miris domaćeg kruha koji je uvijek ispunjavao kuhinju. Baka Marija živjela je sama već 10 godina, otkad je njen suprug Ivan umro. 77 godina imala, ali još uvijek snažna, još uvijek sposobna brinuti o sebi, još uvijek puna života. Svakog jutra ustajala u 5, molila se, pravila kavu, sjedila u malom vrtu i gledala kako sunce izlazi nad gradom. I svakog jutra dodirivala mali medaljon koji je nosila oko vrata, medaljon koji nikad nije skidala, čak ni kad se kupala, čak ni kad spavala. Unutar medaljona bila je fotografija, stara, izblijedjela fotografija, ali Marija je poznavala svaki detalj slike napamet, jer gledala ju je svaki dan 40 godina. Nitko nije znao što je na toj fotografiji. Njene djeca pitala su je nekad, davno, ali uvijek je rekla, samo uspomena iz mladosti, ništa važno. I vremenom prestali su pitati, ali to nije bila ništa važno. Bila je sve, jer fotografija u medaljonu držala tajnu. Tajnu koju je Marija čuvala 40 godina. Tajnu koja bi, da izađe na vidjelo, promijenila sve što njena obitelj misli da zna o njoj. 40 godina ranije, 1983. Marija je imala 37 godina. Živjela u Zagrebu s mužem Ivanom i 3 djece. Petra, 15, Ana, 12, Tomislav, 9. Život je bio običan. Ivan radio u tvornici, Marija bila domaćica, brinula o djeci, kuhala, čistila, živjela običan život običnom žene u socijalističkoj Jugoslaviji. Ali Marija je imala prošlost. Prošlost koju nikad nije spomenula nikome, čak ni Ivanu, jer prije nego što je postala baka Marija, domaćica iz Splita, bila je netko sasvim drugi. Bila je Marija Kovačević i bila je velika tajna. Marija rođena 1946. godinu dana nakon završetka Drugog svjetskog rata. Njeni roditelji bili su obični ljudi. Otac bio radnik, majka domaćica. Ali Marina, starija sestra, Katarina, bila je drugačija. Katarina bila revolucionarka, partizanka tijekom rata, a nakon rata postala važna figura u komunističkoj partiji. I zbog Katarine, zbog veza, zbog utjecaja, Marija dobila priliku koju većina djevojaka njezine generacije nije. Dobila priliku za obrazovanje, dobila stipendiju, studirala na sveučilištu u Zagrebu. I nije studirala bilo što, studirala je fiziku, naprednu fiziku, bila je briljantna. Sa 22 godine Marija diplomirala među najboljim studentima svoje generacije i pozvana tajnim pozivom da radi na posebnom projektu. Projektu koji je bio državna tajna. Godina bila 1968. Hladni rat bio na vrhuncu. Sjedinjene države i Sovjetski savez natjecale se u svemu. Oružje, tehnologija, svemirska utrka. I Jugoslavija, iako non-aligned zemlja, imala svoje vlastite ambicije. Tito želio držati Jugoslaviju neovisnom. Želio pokazati da mala zemlja može konkurirati velikim silama. I jedan od načina bio kroz znanost. Jugoslavija pokrenula tajni program razvoja nuklearne tehnologije. Ne za oružje službeno, za miroljubive svrhe, za energiju, za istraživanje, ali granica između miroljubive nuklearne tehnologije i nuklearnog oružja bila je tanka. Program bio lociran u tajnom objektu izvan Zagreba. Samo nekolicina ljudi znala za njegovo postojanje. I Marija, mlada, briljantna Marija, bila jedan od znanstvenika regrutovanih za rad na projektu. Marija radila tamo 5 godina. Od 1968. do 1973.
bio je najuzbudljiviji, najintenzivniji, najvažniji period njen život. Radila s najboljim umovima u zemlji, radila na teorijama koje bi mogle promijeniti svijet, radila na nečem što bi moglo staviti Jugoslaviju na mapu kao znanstvenu velesilu, ali također radila na nečem opasnom, nečem što je u krivim rukama moglo uništiti milijune. I tijekom tih 5 godina Marija je vidjela stvari, naučila stvari, znala stvari koje je trebala odnijeti u grob, ali onda se dogodilo nešto što je sve promijenilo. Godine 1972. Marija upoznala Ivana. On bio običan čovjek. Radio u tvornici koja proizvodila dijelove za automobile. Upoznali se na autobuskoj stanici. Ona s njim slučajno porazgovarala dok su čekali bus. Ivan bio drag, iskren, jednostavan, suprotnost složenim, tajnovitim svijetu u kojem je Marija živjela. I ona se zaljubila. Prvi put u životu Marija osjetila nešto izvan znanosti, nešto toplo, nešto ljudsko. Počeli se viđati, tajno naravno. Marija nije smjela reći Ivanu gdje radi. Nije smjela reći ništa o svojem poslu. Ali Ivan nije postavljao previše pitanja. Prihvatio je da ona radi za vladu. To je bilo dovoljno. Nakon godinu dana vjenčali se. Mala, jednostavna ceremonija. I Marija zatrudnjela. Petra rođena 1973. Kada je Marija zatrudnjela, suočila se s odlukom. Ne može nastaviti raditi na tajnom projektu i biti majka. Nije bilo moguće. Projekt zahtijevao potpunu posvećenost, dugačke sate, izloženost radijaciji. I Marija odlučila, izabrala obitelj, dala ostavku iz projekta, rekla kolegama da odlazi, potpisala dokumente, službene pravno obvezujuće dokumente, gdje se obvezala nikad govoriti o ičemu što je vidjela ili radila, zatim nestala u anonimnost, postala obična domaćica. Obična majka, obična žena i nitko nikad saznao da je jednom bila briljantna fizičarka koja radila na najvećem državnom tajnom projektu. Čak ni Ivan. Godina 2023. 40 godina kasnije. Baka Marija sjedila u svojem malom vrtu kao što činila svako jutro. Kava pored nje, medaljon oko vrata, ali danas bila zabrinuta. Jer jučer primila čudan posjet. Mladi čovjek došao na vrata. Predstavio se kao Luka Horvat, novinar. Gospođo Kovačević, rekao je korištajući njeno djevojačko prezime, što je odmah alarmiralo je. Trebam razgovarati s vami o vašem radu u 70. godinama. Marija osjetila kako joj srce staje. Ne znam o čemu govorite. Gospođo, Luka rekao nježno, istraživujem priču o jugoslavenskom nuklearnom programu i vaše ime se pojavilo u deklasificiranim dokumentima. Marija pokušala ostati mirna. Mora biti greška. Ja sam samo domaćica. Ali Luka pogledao je direktno u njene oči. Gospođo Kovačević, znam tko ste bili, znam što ste radili i svijet zaslužuje znati istinu. Zatim otišao, ostavljajući svoju poslovnicu. I Marija po prvi put u 40 godina bila preplašena da će njena tajna izaći. Te večeri Marina kći Ana došla posjetiti. Ana bila 52 godine sada. Udana, majka 3 odrasle djece. Redovito posjećivala majku, osiguravajući da je dobro. Mama, Ana rekla dok su pile čaj, jesi li dobro? Izgledaš zabrinuto. Marija htjela reći istinu, htjela podijeliti teret koji je nosila 40 godina. Ali kako? Kako reći vlastitom kćerki? Radila sam na tajnom nuklearnom programu i lagala sam svih ovih godina. Samo sam umorna, Marija lagala. Nisam dobro spavala. Ana pogledala sumnjičavo, ali nije pritisnula. Pa, ako trebaš bilo što, nazovi me. Obećaj. Obećavam. Sljedeći dan Luka novinar vratio se. Ovaj put bio uporan. Gospođo Kovačević, molim vas, ova priča je važna. Jugoslavija imala nuklearni program koji je bio skriven od svijeta. Ljudi zaslužuju znati.
Zašto? Marija pitala. Zašto je to važno sad? To bilo prije 40 godina. Svi ljudi uključeni su ili mrtvi ili stari kao ja. Jer, Luka rekao, istorija nije samo o onome što znamo, već o onome što je bilo skriveno. I vi, gospođo, bili ste dio nečeg nevjerojatnog. Nečeg što je moglo promijeniti svijet. Marija šutila. Molim vas, Luka nastavio, samo razgovor. Izvan evidencije ako želite. Samo želim razumjeti što se dogodilo. Marija pogledala u ovog mladog čovjeka. Vidjela strast u njegovim očima. Znati želju. Iskrenu želju znati istinu. I nakon 40 godina šutnje nešto u njoj puklo. U redu, prošaptala. Jedan razgovor, ali ne ovdje. I ne smije biti zapisano dok ne kažem. Luka klimnuo, srce mu kucalo od uzbuđenja. Hvala vam toliko. Na tjedan dana kasnije Marija i Luka sreli se u malom kafiću na periferiji grada, mjesto gdje nitko je nije poznavao. Marija naručila tursku kavu, Luka naručio espresso. I onda, polako, s pauzama i suzama, Marija počela pričati priču koju je čuvala 40 godina. Pričala o studiju fizike, o regrutaciji, o tajnom projektu. Pričala o laboratorijima duboko pod zemljom, o eksperimentima, o proračunima, o teorijama. Pričala o danima i noćima provedenim rješavajući probleme koje bi malo ljudi na svijetu moglo razumjeti. Pričala o tome kako su bili tako blizu stvaranja funkcionalne nuklearne reaktora koji bi mogao napajati gradove. Ali također pričala o strahu, o znanju da ista tehnologija mogla biti pretvorena u oružje. Bili smo mladi, rekla je tiho. Mislili smo da radimo nešto dobro, nešto što će pomoći našoj zemlji. Ali također znali smo opasnost. Luka slušao, fascinirano. Što se dogodilo projektu? Zašto je zaustavljen? Marija uzdihnula. Tito odlučio da je previše rizično, previše skupo i previše opasno politički. Ako svijet saznao da Jugoslavija razvija nuklearnu tehnologiju, moglo biti problema, pritisaka, sankcija. Dakle, 1975. projekt je tiho zatvoren, svi dokumenti zapečaćeni, svi radnici potpisali ugovore o šutnji i pretvarali smo se da nikad nije postojao. A vi, Luka pitao, što ste vi radili? Otišla sam, Marija rekla. Postala majka, domaćica, zaboravila Mariju Kovačević, znanstvenicu. Postala samo Marija, mama i baka. Ali nikad niste zaboravili, zar ne? Luka tiho primijetio. Marija dodirnula medaljon oko vrata. Ne, nikad nisam zaboravila. Luka napisao priču. Ali prije objavljivanja pokazao ju Mariji. Želim biti pošten, rekao. Nećem objaviti ništa što vi ne odobrite. Marija čitala članak. Bilo je precizno. Poštovalo. Ne senzacionalistički. Pričalo priču o grupi briljantnih znanstvenika koji radili na nečem nevjerojatnom. O tome kako je projekt bio skriven. I o tome kako su svi oni, uključujući Mariju, nestali u anonimnost. Možete objaviti, Marija konačno rekla, ali pod jednim uvjetom. Koji? Želim reći svojoj obitelji prvo. Zaslužuju čuti od mene, ne iz novina. Luka klimnuo. Naravno, uzmite koliko god trebate vremena. Marija sazvala porodični sastanak. Sva njena djeca, Petra, Ana, Tomislav, došli su s vlastitim obiteljima. Unuci, praunuci, cijela obitelj okupljena u njezinoj maloj kući. Sjedili u dnevnom sobi, znatiželjni zašto je baka pozvala svih. Marija stajala pred njima, ruke drhte. Moram vam reći nešto, počela. Nešto što sam čuvala tajnom, vrlo dugo. Svi gledali, zabrinuto. Prije nego sam postala vaša majka, vaša baka, nastavila Marija, bila sam znanstvenica, fizičarka i radila sam na tajnom projektu za jugoslavensku vladu. Tišina, potpuna zapanjena tišina. Petra, najstarija, prva progovorila. Mama, što govoriš? I Marija ispričala cijelu priču. Sve, od početka do kraja.
Kad završila, cijela prostorija bila u šoku. Ana plakala. Mama, zašto nam nikad nisi rekla? Jer sam potpisala ugovore, Marija objasnila. Pravno obvezujuće ugovore da nikad ne govorim. I jer nisam htjela da me vidite drugačije. Htjela sam biti samo vaša mama, samo baka. A Tomislav ustao, prišao majci. Zagrlio je. Ti si i dalje naša mama, naša baka. Ovo samo činite još nevjerojatnije. Jedan po jedan, svi su je zagrlili. I Marija po prvi put u 40 godina osjetila se slobodno. Slobodno od tajne. Slobodno od laži. Slobodno od tereta. Luka objavio priču tjedan kasnije. Članak postao senzacija. Ne samo u Hrvatskoj, nego diljem Europe. Tajna jugoslavenskog nuklearnog programa otkrivena. Baka iz Splita bila znanstvenica na tajnom projektu. Žena koja je mogla promijeniti svijet, ali izabrala obitelj. Novine, televizija, radio, svi htjeli intervju s bakom Marijom, ali Marija odbila većinu. Pristala samo na par intervjua i u svakom bila jasna: nisam heroj, nisam žrtva, samo sam žena koja napravila izbore. Izabrala sam nauku kad sam bila mlada, zatim izabrala obitelj i ne žalim ni jedan izbor, ali priča nije završila tamo. Jer Lukina istraga privukla pažnju nekoga drugoga, nekoga mnogo moćnijeg. Mjesec dana nakon što je priča objavljena, Marija primila službeni poziv od hrvatske vlade. Predsjednik želio upoznati je. Marija otputovala u Zagreb, nervozna i zbunjena. U predsjedničkoj palači dočekana je s počastima, tretirana kao VP. Predsjednik, lijepom ženom u svojim 60-im, toplo je pozdravila. Gospođo Kovačević, rekla, čast mi je upoznati vas. Ono što ste radili za našu zemlju, čak i kad smo bili dio Jugoslavije, nevjerojatno je. Nisam uradila ništa posebno, Marija protetirala. Samo sam radila svoj posao. Ne, predsjednica rekla čvrsto. Uradili ste nešto izvanredno. U vrijeme kada žene rijetko imale priliku u nauci, vi ste briljirali. I čak ste priložili žrtve, napustili karijeru da podignete obitelj. Želim vam dati nešto, nastavila. Priznanje. Službeno priznanje za vaše doprinose nauci i zemlji. Nekoliko dana kasnije na javnoj ceremoniji Marija Kovačević primila medalju za životno djelo u nauci. Kada je stajala na pozornici, sa 77 godina pogledala u publiku. Vidjela svoju djecu, unuke, praunuke, sve tamo, plačući ponosno, i osjetila nešto što nije osjetila u 40 godina, ponos. Ne samo ponos za ono što je postigla u nauci, nego ponos za život koji je živjela, za obitelj koju je podigla, za tajnu koju je čuvala sa integritetom. Nekoliko mjeseci kasnije Marija vratila se svom običnom životu. Još uvijek živjela u maloj kući, još uvijek sadila rajčice u vrtu, još uvijek pila jutarnju kavu. Ali sad, kad šetala gradom, ljudi je priznavali. To je ona, baka znanstvenica. Nevjerojatno što je radila. Mladi ljudi, studenti, naučnici počeli dolaziti tražeći savjete. I Marija, koji cijeli život bila tiha i skromna, odlučila govoriti. Držala predavanja na sveučilištima. Posjećivala škole. Pričala mladim djevojkama da mogu biti bilo što žele. Znanstvenice, inženjerke, bilo što. Ne dopustite da itko kaže da ne možete, govorila je. Ne dopustite da vaš spol, vaša klasa, vaše porijeklo vas zaustave. Ako imate i volju, možete postići bilo što. Jednog dana mlada djevojka došla do nje nakon predavanja, možda 15 godina. Gospođo Kovačević, rekla sramežljivo, mogu li vas pitati nešto? Naravno, draga. Žalite li? Djevojka pitala. Žalite li napuštanje znanosti? Žalite li što niste nastavili? Marija razmišljala dugo prije odgovora. Ponekad, rekla iskreno, ponekad se pitam što bi bilo da sam nastavila, što bih mogla postići. Ali, dodala, ne žalim izbore koje sam napravila, jer ta izbora dala mi nešto vrijedno. Što? Marija nasmiješila se. Obitelj, ljubav.
Život koji je bio bogat na načine koje znanost nikad ne bi mogla pružiti. Možete li imati oboje? Djevojka pitala. Znanost i obitelj? Da, Marija rekla čvrsto. Možete. Moja generacija nismo imali te mogućnosti, ali vaša generacija, vi možete imati oboje. I trebate imati oboje. Ne treba žrtvovati jedno za drugo. Djevojka nasmiješila se. Hvala vam, ovo znači mi puno. 2 godine kasnije, baka Marija sjedila u svom vrtu, kao što činila svako jutro. Ali ovaj jutro bilo drugačije, jer danas njen praunuk, Mati, dječak od 7 godina, došao posjetiti. Bako, pitao dok su sadili rajčice zajedno. Istina je da si bila znanstvenica. Marija nasmiješila se. Da, dragi, istina je. I radila si na tajnom projektu. Da, Matino oči zablistale. To je tako cool, kada odrastem želim biti znanstvenik kao ti. Marija se nasmijala, srce joj se punilo radošću. Možeš biti bilo što želiš, Mati, ako radiš naporno i nikad ne odustaneš. Hoćeš li mi prići više o tome, o tvojoj nauci? Hoću, Marija obećala, pričati ću ti sve. I dok su sadili rajčice zajedno, stara žena i mladi dječak, Marija shvatila nešto. Tajna koju je čuvala 40 godina više nije tajna. Ali to nije bio problem, jer dijeleći je nije izgubila ništa. Zapravo dobila je nešto. Dobila je priliku inspirati novu generaciju. Priliku pokazati da žene mogu biti znanstvenice. Priliku dokazati da nikad nije prekasno biti pošten. I možda najvažnije, dobila je priliku biti viđena. Ne samo kao baka, ne samo kao majka, ne samo kao domaćica, nego kao Marija Kovačević, znanstvenica, vizionarka, žena koja je bila dio nečeg nevjerojatnog. 5 godina kasnije, Marijino posljednje dane. Marija imala 84 godine kad joj dijagnosticirali rak. Napredna faza, možda 6 mjeseci, ali nije bila tužna. Živjela dugi, puni život, vidjela svoju djecu odrasti, vidjela unuke, vidjela praunuke i konačno, nakon 40 godina, živjela u istini. Na postelji smrti, okružena obitelji, Marija držala medaljon koji nosila cijeli život. Ana uzela ga nježno. Mama, mogu li vidjeti? Što je unutar? Marija klimnula, preslab govoriti. Ana otvorila medaljon. Unutra je bila stara, izbljedjela fotografija. Mlada Marija, možda 26, 27 godina, stajala u laboratorijskom mantilu. Pored nje grupa drugih znanstvenika, svi mladi, svi briljantni, svi dio nečeg većeg od sebe. Tko su ovi ljudi? Ana pitala kroz suze. Marija našla snage prošaptati. Moji kolege. Ljudi koji radili sa mnom. Većina ih je mrtva sada. Ali oni bili dio najvažnijeg posla mog života. Zašto si zadržala samo ovu fotografiju? Marija zatvorila oči. Jer htjela sam zapamtiti. Htjela sam zapamtiti da je jednom bila mlada znanstvenica s velikim snovima, prije nego postala samo baka. Nisi samo baka, Petra, njezina najstarija kći, rekla kroz plač. Nikad nisi bila samo baka. Uvijek si bila nevjerojatno. Marija se nasmiješila. Hvala vam za sve. Za ljubavi, za razumijevanje, za dopuštenje meni biti oboje. Znanstvenica i majka, vizionarka i baka. Njeno disanje postalo plitko. Volim vas sve, prošaptala. I zatim, mirno, baka Marija zatvorila oči zadnji put. Epilog. Marijin sprovod bio ogroman. 100 ljudi došli. Obitelj, prijatelji, bivši kolege, studenti koje je inspirirala. Predsjednica Hrvatske osobno prisustvovala, odajući počast ženi koja je bila pionirka u nauci. Luka, novinar, čovjek koji je otkrio njenu tajnu, govorio nas provodom. Marija Kovačević, rekao, bila je žena koja je mogla promijeniti svijet kroz nauku, ali umjesto toga izabrala promijeniti svijet kroz obitelj i na kraju uradila oboje. Čuvala je tajnu 40 godina, ne iz srama, ne iz straha, nego iz ljubavi.
ljubavi prema svojoj obitelji, ljubavi prema svojoj zemlji, ljubavi prema istini. I kada je tajna konačno otkrivena, pokazala nam nešto važno. Nikad nije prekasno biti pošten, nikad nije prekasno podijeliti svoju priču, nikad nije prekasno inspirati druge. Marija Kovačević nije bila samo baka, bila je znanstvenica, vizionarka, heroj. I njeno nasljedstvo, nasljedstvo istine, hrabrosti i ljubavi živjet će zauvijek. 5 godina nakon Marijine smrti, mala statua otkrivena ispred sveučilišta u Zagrebu. Statua prikazivala mladu ženu u laboratorijskom mantilu, gledajući prema nebu. Ispod bio natpis Marija Kovačević, 1946-2028, znanstvenica, majka, inspiracija, nikad nije prekasno podijeliti svoju istinu. I svake godine mladi studenti, posebno djevojke studirajući nauku, dolazili bi dotaknuti statu, tražiti inspiraciju, sjetiti se žene koja je dokazala da možete biti više od jedne stvari. Možete biti znanstvenik i majka, možete čuvati tajne i živjeti s integritetom, možete biti tihi i još uvijek moćni, možete biti običan i još uvijek izvanredan, možete biti baka i promijeniti svijet. A u maloj kući na periferiji Splita, gdje je Marija živjela toliko godina, njena praunuka, mala djevojčica po imenu Marija, nazvana po njoj, sjedila u vrtu, u rukama držala medaljon. Isti medaljon koji je njena prabaka nosila 40 godina. Otvorila ga, pogledala staru fotografiju. Jednog dana, prošaptala mali Marija sama sebi, bit ću znanstvenica kao ti, prabako. I nećem čuvati to tajnom, pričati ću svijetu, pričati ću svima. Vjetar puhao nježno, kao da prabaka Marija odgovara iz wherever she is. I u tom trenutku nasljedstvo nastavilo se. Ne nasljedstvo tajni, nego nasljedstvo istine, nasljedstvo hrabrosti, nasljedstvo pokazivanja da žene mogu biti bilo što. I nasljedstvo jedne bake, obična, nevjerojatna baka koja je čuvala tajnu 40 godina. I onda, kada je vrijeme bilo pravo, podijelila ga sa svijetom i promijenila sve. Te noći, nakon razgovora s Lukom u kafiću, Marija nije mogla spavati. Ležala je na starom krevetu u svojoj sobi, gledala u strop i brojala pukotine na žbuci. Svaki put kad bi zatvorila oči, nije vidjela svoje unuke, ni vrt, ni Ivanovo lice. Vidjela je nešto drugo. Nešto što 40 godina nije usudila izvući iz najdubljeg dijela sjećanja. Vidjela je metalna vrata pogodna za bunker. Vidjela je treperavo crveno svjetlo. Vidjela je čovjeka kako trči prema kontrolnoj ploči. I vidjela je sebe kako vrišti, stani, nemoj. Ali tada eksplozija bljeska. Ne velika, ne filmska, nego dovoljna da rasprši staklo, metal i vatru po laboratoriju. Marija se naglo trgne u krevetu, srce joj lupa kao da će iskočiti, ruke joj drhte, prisloni dlan na medaljon. Ne sada, šapne sama sebi. Dosta je, bilo je davno. Ali prošlost nije poznavala riječ dosta. Sljedećih dana Luka joj je slao poruke, pitao može li doći još koji put, provjeriti detalje, datume, tehničke stvari. Bio je pristojan, strpljiv. Marija je odgovarala, ali svaki put kad je spomenuo godinu 1971. osjetila bi hladan stezaj u prsima. Godina nesreće. Tek je jednom natuknuo. U nekim dokumentima spominje se incident. Nije jasno što. Možda samo mala havarija. Marija je prekinula razgovor. Ne sjećam se, rekla je. Lagala je. Ne samo njemu. Lagala je sebi 40 godina. Jednog poslijepodneva, netom prije nego što je Luka završio prvu verziju članka, netko drugi se pojavio pred njezinim vratima. Marija je očekivala poštara ili susjedu koja uvijek traži šećer. Umjesto toga, pred njom je stajao muškarac u 50. godinama, u tamnom odjelu koje je bilo previše skupo za nekoga iz kvarta. Bio je visok, kratke prosjede kose, s očima koje su bile previše mirne. Mirnoća je bila ono što ju je najviše uplašilo. Gospođo Kovačević, upitao je. Da,
Stisnula je ogrtač oko sebe. Radila ste nekad u institutu Velebit, zar ne? Srce joj se stisnulo. Nitko to ime nikad nije izgovorio naglas pred njom u posljednjih 40 godina. Taj objekt ne postoji, rekla je automatski, kao da citira rečenicu koju je toliko puta potpisala. Muškarac se nasmiješio bez trunka humora. Naravno da ne postoji, baš kao što ni mi nismo nikada radili za njega. Pružio joj je staru legitimaciju, izblijedjelu, ali još čitljivu. Služba državne sigurnosti, odjel za posebne projekte. Ispod toga njegovo staro ime. Ovdje sam da vas zamolim, nastavio je ljubaznim tonom, da budete malo oprezniji s onim što govorite novinarima. Marija je utonula na stolicu u hodniku. Kasno je, šapnula. Već sam rekla. Muškarac je ušao bez poziva, kao da je cijeli život ulazio ljudima u kuće tako. Pogled mu je klizio po zidovima, po fotografijama, po medaljonu koji joj je visio oko vrata. Još nije kasno da neke detalje prešutite, reče. Projekt je zatvoren prije desetljeća, odvrati Marija, skupljajući hrabrost. Zašto bi itko mario sada? Vi mislite da je sve zatvoreno. Njegov glas postane hladniji, ali neki tragovi ostaju, recimo tragovi nesreća. Marija osjeti kako joj se dah prekida. Nema potrebe da spominjete određene incidente, nastavi on, posebno ne ona iz travnja 1971. Sjećate ga se, zar ne? U glavi joj ponovno bljesne slike, sirena koja urla, mjerači koji polude, mladi tehničar, Marko, koji trči prema reaktoru, a ona ga pokušava zaustaviti. Ne, laže ona, ne sjećam se. Muškarac ju pogleda pogledom čovjeka koji točno zna kada ga lažu. Gospođo, jedna osoba je tada izgubila život, druga je oboljela. Neki bi mogli reći da ste odgovorni. To nije istina, kaže ona, glas joj drhti. Ja sam ga pokušala spasiti. Naredila sam evakuaciju. A ipak, reče on tiho, pod vašim potpisom poslani su izvještaji da je sve bilo pod kontrolom. Da nije bilo radijacijskog curenja, da je sve bila ljudska pogreška tog mladića. Mariji se suze nakupe u očima. I mali su me pod pritiskom. Rekli su ako ne potpišem do jutra, sjećam se, prekine je, jer sam bio taj koji vam je donio papire. Tišina se rastegla između njih. Što želite od mene? Upita. Želim da vaša priča ostane lijepa, reče on, herojska. Bakica koja radila za državu, nema potrebe oskvrnuti je tragovima krvi. Govorite kao da štitite mene, kaže Marija. Muškarac se prvi put blago nasmije iskreno. Ne, gospođo, štitimo, sustav. Neke stvari je bolje ostaviti zakopane, kao što su bile 40 godina. Mislite da ću ponovno šutjeti? Pita. Ljudi vole jednostavne priče, reče on. Novinar želi glatku naraciju, vlada želi lijepu simboliku. Ako spomenete da je projekt gotovo izazvao katastrofu ili da ste vi potpisali lažne izvještaje, netko bi mogao pitati previše pitanja, a vjerujte mi, gospođo, nitko nije spreman na odgovore. Približio joj se toliko da mu je osjetila dah. Imate lijepu obitelj, doda tiho. Djeca, unuci. Ne bi bilo dobro kad bi novine odjednom počele kopati po njihovim životima, zar ne? Mariji se srce stisne. To je prijetnja? Pita. To je savjet, kaže on, stavljajući staru legitimaciju natrag u džep. Iskoristite svojih posljednjih nekoliko godina da budete voljena baka, a ne predmet skandala. Okrenuo se i krenuo prema vratima. Na pragu zastane. I da, doda ne gledajući je, bilo bi mudro nikada više ne spominjati ime Marka Petrovića. Zatvorio je vrata iza sebe. Marija je ostala sama, s drhtavim rukama i prošlošću koja joj se vraćala kao oluja. Marko Petrović. Mladi tehničar s 23 godine. Onaj koji je umro u nesreći. Onaj za kojeg su rekli da je sam kriv.
Onaj čiju je majku gledala u oči na njegovu sprovodu, znajući da na njezinom potpisu stoji laž. Kad je Luka sljedeći put došao s rukopisom članka, Marija je sjedila za stolom s medaljonom u ruci. Luka je odmah primijetio da nešto nije u redu. Gospođo, dobro ste? Upitao je. Kako si našao moje ime? U dokumentima? Upita ona umjesto odgovora. Bio je jedan popis osoblja, objasni Luka. Mnogi su bili redigirani, ali vaše ime nekako je ostalo. Možda greška, možda netko htio da se sazna. Mladi tehničar koji je poginuo 1971, reče Marija, gledajući ga ravno u oči. Jesi li vidio njegovo ime? Luka sjedne, iznenađen preciznošću njena pitanja. Spominje se jedan incident s tehničarom, da, ali ime je bilo zacrnjeno. Naravno da je, šapne ona. Ne žele da ga se sjeća, podigne pogled. Luka, ako ti kažem njegovo ime, ako ti kažem istinu, hoće li njegova majka, ako je još živa, dobiti pravdu? Ili će samo još jedna starica umrijeti u tišini, a da je vrte po televiziji kao majku neodgovornog mladića? Luka šuti. Nikada nije razmišljao o tome tako osobno. Ne mogu ti to obećati, reče iskreno. Ali mogu obećati da neću okrenuti glavu, da ću napisati ono što je bilo, ne ono što je zgodno. Marija dugo promatra njegovo lice. U njemu vidi nešto čega se nije bojala, mladost koja još nije otupila. Onda slušaj, reče, i ispriča mu sve. Ispriča o danu nesreće, o tome kako su proračuni pokazivali da je pritisak prevelik, ali šef smjene želio je još jedno mjerenje. O tome kako je Marko bio taj koji je otišao u komoru da ručno provjeri očitanja. O tome kako je ona vikala da se prekine eksperiment, ali da su joj rekli da pretjeruje. Kad je sustav počeo otkazivati, rekla je, znala sam da će ako odmah pritisnemo stop, reaktor samo stati. Ali šef je htio još nekoliko sekundi podataka, još par brojeva. Gad je mislio da će ih povijest pamtiti. I bio je u pravu, pamti ih, ali ne onako kako je mislio. Oči su joj se napunile suzama. Trebao je on biti unutra, ne Marko, ali Marko je bio poslušan, dobar dečko. Htio je dokazati da je sposoban. Nesreća je bila brza. Mali plamen, iskrivljen tlak, oblak plina. Marko je primio najveću dozu radijacije. Umro je 2 tjedna kasnije u vojnoj bolnici. Službeni izvještaj, nastavila je, krivnju svalio na njega. Napisali smo da je ignorirao protokole, da je samovoljno ušao u zonu, a istina je bila da je samo slijedio naredbu. Luka je sve vrijeme držao olovku iznad bilježnice, ali nije zapisivao. Samo je slušao. Tko je tražio da potpišete taj izvještaj? Upitao je. Marija izgovori ime, isto ono koje je nekoliko dana ranije čula od čovjeka u odjelu. Ime visokog funkcionera, čovjeka koji je nakon rata postao ugledni gospodarstvenik i koji je zet neke današnje utjecajne figure. Ako to napišem, reče Luka, ući ćemo u rat s ljudima koji imaju jako duge ruke. Marija slegne ramenima. Možda je vrijeme. Nisam samo čuvala tajnu da sam radila na projektu. Čuvala sam i svoju sramotu, ali više ne želim umrijeti s njom. Luka je dugo šutio. Gospođo, ako objavimo tu priču, mogu vas napasti. Mogu reći da izmišljate, da ste stara, da vam se miješaju sjećanja, mogu mene diskreditirati, mogu povući veze u politici. Znam, reče Marija. Zato želim prvo razgovarati s obitelji. Tu noć odluči da će im reći sve, i o znanosti, i o nesreći, i o Marku. U tvojoj verziji priče ona im prvo priznaje samo lijepi dio. Ovdje možemo nadograditi da, kad se svi okupe, umjesto sterilne, mirne ispovijesti, nastane pravi emocionalni sudar. Kad je okupila djecu i unuke i kad im je ispričala o tajnom projektu, doda i ovo. Nisam samo ostavila karijeru zbog vas. Otišla sam i zato što više nisam mogla podnijeti ono što sam napravila. Potpisala sam laž koja je uništila jednu obitelj. Ana ju prekine uplakano.
Mama, ti si tada bila mlada, imala si 3 djece, prijetili su ti. Imala sam izbor, reče Marija. Uvijek imamo izbor. Ja sam odabrala šutnju. I zato neću više. U tom trenutku dio obitelji je ponosan, ali dio je i ljut. Unuk koji studira politologiju vikne da će je razapeti u medijima, da ne razumije kako sustav funkcionira. Druga unuka joj kaže da je užasno što je sama sebe nosila kroz sve to bez da je ikome rekla. Ali na kraju svi ostanu. I to mijenja članak. Luka piše 2 verzije. Onu meku, gdje je baka Marija samo briljantna znanstvenica koja je šutjela iz skromnosti, i onu težju, gdje je priznala i svoju ulogu u zataškavanju nesreće. Kad joj donese obje, očekuje da će ona izabrati prvu. Ona stavi naočale, pročita obje, pa mu vrati papire. Objavi drugu, kaže. Sigurni ste? Ne želim spomenik na laži, odgovori. Ako me budu pamtili, neka me pamte cijelu, sa svim pogreškama. I tu dolazi tvoja već napisana parte, država, predsjednica, medalja. Ali sada medalja ima još veću težinu, jer je dodijeljena ženi koja nije samo heroj, nego i netko tko se usudio priznati krivnju u starosti. Na ceremoniji jedan od novinara je pred svima pita: Gospođo Kovačević, kako se osjećate znajući da mnogi sada govore da ste bili suučesnik u zataškavanju nesreće? Marija odgovori jasno: osjećam se oslobođeno, jer istina je uvijek teška, ali laž je teža. 40 godina sam nosila teret jednog potpisa, danas sam ga skinula. Ako me zbog toga smatraju manje čistom, neka. Ja znam da sam barem posljednji dio života provela ispravno. Taj odgovor postane viralan više od same priče o nuklearnom programu. Mladi ljudi počnu je citirati. Nikad nije prekasno priznati vlastitu pogrešku. I tu tvoj epilog postaje još jači. Kad mala praunuka Marija drži medaljon, više ne gleda samo u sliku mlade znanstvenice. Gleda u ženu koja je imala hrabrosti, biti genijalna u vremenu kad žene nisu smjele, šutjeti iz straha, priznati istinu kad više nije morala i pokazati da se nasljeđe ne gradi na savršenstvu, nego na iskrenosti. Dok mala Marija šapuće u vrtu: bit ću znanstvenica kao ti i neću čuvati to tajnom, u zraku kao da odjekuje još jedna neizgovorena rečenica: i kad pogriješim, neću bježati od istine. Luka je stajao sam u malom uredu redakcije, kasno navečer, dok su se monitori polako gasili jedan za drugim. Većina kolega otišla je kući, zadovoljna time što je priča o baki znanstvenici dobila još jedno priznanje, još jednu nagradu, još jedan intervju za stranu televiziju. Ali Luka nije osjećao pobjedu. Na svom stolu imao je nešto što nitko drugi nije vidio. Pismo. Staro, požutjelo, s rubovima izlizanim od prstiju koji su ga držali prečesto. Poslano običnom poštom, bez povratne adrese, par tjedana nakon što je objavljen njegov drugi, prošireni tekst, onaj u kojem se spominjao Marko Petrović, mladi tehničar koji je izgubio život i visoki funkcioner koji je natjerao Mariju da potpiše lažni izvještaj. Na omotnici je pisalo samo za Luku Horvata, od nekoga tko nije zaboravio. Otvorio ga je drhtavim prstima. Unutra je bio kratki rukopisni tekst, uredan, ali duboko emocionalan. Poštovani, ja sam sestra od Marka Petrovića. 40 godina slušala sam da je moj brat bio neodgovoran, da je sam kriv što je poginuo. Moji roditelji umrli su sramljeni, uvjereni da su odgojili sina koji je napravio grešku. Kada sam pročitala vaš tekst, prvi put sam mogla ponovno udahnuti. Hvala vama. I hvala Mariji što je konačno rekla istinu. Ali onaj čovjek kojega ste spomenuli još je živ. I još ima moć. Znate li što to znači? Na dnu nije bilo potpisa. Samo jedna rečenica: nemojte stati. Luka je osjetio jezu kako mu prolazi niz kralježnicu, jer istina je bila takva. Priča koju je objavio izazvala je senzaciju, ali nitko na vrhu nije stvarno stradao.
Bivši funkcioner, sada ostarjeli ugledni gospodarstvenik, dao je kratku izjavu kroz odvjetnika u kojoj je negirao sve, nazvao priču lažnim konstrukcijama jedne senilne starice, a javnost se podijelila na par dana i zatim krenula dalje prema sljedećem skandalu. No Luka nije mogao krenuti dalje. Ustao je od stola i prišao prozoru. Grad je spavao, ali on je osjećao da netko negdje bdije. Možda upravo onaj čovjek iz odjela koji je posjetio Mariju. Možda netko iz njegova kruga. Telefon mu je zatreperio. Poruka od nepoznatog broja. Znam da još kopaš. Nemoj. Nisi ti baka Marija. Nju su ljudi voljeli. Tebe neće štedjeti. Nije bilo potpisano, ali Luka nije trebao potpis. Duboko u sebi osjetio je isti onaj pritisak koji je Marija osjećala 40 godina ranije. Samo što je on bio mlađi i nije imao namjeru šutjeti. Nekoliko tjedana kasnije Luka je otišao u malo slavonsko selo, vođen drugom kovertom koju je dobio, istom rukom, istim rukopisom. Ispred male kuće dočekala ga je žena u kasnim 60-ima, sive kose, dubokih bora oko očiju, ruku istrošenih radom na zemlji. Vi ste, upitao je. Ja sam Mara, rekla je tiho, Markova sestra. Uvela ga je u kuću. Na zidu, iznad starog kredenca, visila je crno-bijela fotografija mladog muškarca u bijeloj kuti s osmijehom opreznog ponosa. To je Marko, reče ona. Kako ja znam da ste vi zaista onaj novinar? Luka izvadi primjerak novina, stariji broj s Marijinom pričom, presavijen i označen. Mara dodirne papir, prstima prijeđe preko brata. Da, to je to. Sjeli su za stol. Ona mu natoči rakiju, ruke joj drhte. Znate, počne ona, mi smo 40 godina živjeli kao obitelj onog koji je pogriješio. U selu su šaptali. U firmi gdje je tata radio ljudi su mu okretali leđa. Mama više nije izlazila iz kuće. A jedino što su znali bilo je izrezak iz jednog članka iz 1971. gdje je pisalo da je Marko kršio sigurnosne protokole. Pogled joj otvrdne. A vi ste napisali da nije on pogriješio, da je pratio naredbu. To je istina, reče Luka. Marija je riskirala sve da to kaže. Mara potraži nešto u ladici. Izvuče stari fascikl iskrivljen od godina. Znate što je ovo? Upita. Luka odmah prepozna. Kopija službenog izvješća o nesreći, crni pečat, potpis, ime Marko Petrović podvučeno. Čitala sam ga 1000 puta, reče ona. I nikad nisam vjerovala da je to on. Moj brat nije bio lud. Bio je pažljiv, točan, obsesivan. Kad bi rekao da je nešto opasno, bila bih sigurna da jest. Spusti fascikl na stol, a onda dođete vi i ta baka i kažete da je netko drugi pogriješio, ali je on platio. I sada ne mogu jednostavno samo pustiti. Luka osjeti kako se priča širi pred njim u nešto veće od novinskog članka. Mislio sam, kaže pažljivo, podnijeti kaznenu prijavu. Ne iz osvete, nego da barem postoji zapis, da sud zna istinu. Mara ga pogleda. Misliš da će itko dirati tog čovjeka? On ima unuke u politici, zetove u ministarstvima. On živi u vili s bazenom, dok je moj tata umro u tvornici, misleći da je sin sramota. Možda ga sud neće dirnuti, reče Luka, ali zapis ostaje. Jednog dana, kad ova generacija ode, doći će nova kojoj te stvari neće biti svete. Oni će čitati spis, vidjeti vaše ime, Markovo ime, i neće više moći reći da nitko nije znao. Mara šuti, razmišlja. Marija je već platila, kaže tiho. Priznala je svoj dio, sad je na nama. Tada potegne fascikl prema sebi, izvadi jednu stranicu. Imaš olovku? Pita. Uvijek, odgovori Luka. Piši, kaže ona. Ja, Mara Petrović, dajem izjavu da je moj brat Marko... Tako je, u maloj kući na selu počeo novi dosje. Ne onaj tajni, crni, službeni, nego dosje istine. Priča je dobila nastavak. Luka je objavio novi tekst. Nije bio bombastičan kao prvi, nije imao naslov Bakin nuklearni projekt. Bio je tih, ali oštar.
Sestra preminulog tehničara, moj brat nije bio kriv. U članku su bile Marine riječi, Mariji ispovjed, dokumenti koje je Luka iskopao u arhivima, mjesta gdje se crnilo razdvojilo dovoljno da se kroz male pukotine vidi istina. Ime bivšeg funkcionera se nije moglo dokazati sudski još, ali Luka ga je povezao s nizom odluka, zapisnika, sastanaka. Reakcije su ovaj put bile drugačije. Jedan dio javnosti odmah je vikao lustracija. Drugi je branio dobre stare kadrove koji su državu održali stabilnom. Političke emisije pozivale su stručnjake da raspravljaju treba li dirati prošlost ili gledati budućnost. Ali ono što je Luku iznenadilo bili su mailovi. Deseci ljudi, pa stotine, počeli su mu pisati: moj otac je radio u tom institutu i uvijek je govorio da je bilo nešto sumnjivo. Moja tetka je bila čistačica tamo. Pričala je da su neke noći izlazili liječnici u bijelim kombijima. Radio sam u arhivu, znam da su neke mape nestale 90-ih. Priča više nije pripadala samo Mariji. Postala je dio nečega većeg, suočavanja zemlje s vlastitim sjenama. Na jednoj tribini na sveučilištu, gdje su studenti pozvali Luku da govori o tajnim projektima Jugoslavije, netko iz publike ga je pitao: je li baka Marija bila heroj ili krivac? Luka je zastao. Oboje, rekao je, i baš zato je važna. Heroje koji nikad ne pogriješe ne možemo razumjeti, ali nekoga tko pogriješi i prizna možemo. To nas uči da ni mi nismo izgubljeni. Nakon tribine prišla mu je jedna mlada djevojka s naočalama i kovrčavom kosom, nervozno stiskajući bilježnicu. Ja sam Marija, rekla je, pravnuka one Marije. Luka se nasmiješio, iznenađen i dirnut. Onda ti dugujem zahvalu. Bez nje ništa od ovoga ne bi postojalo. Mogu vam nešto pokazati? Upitala je. Iz torbe je izvadila medaljon. Onaj medaljon. Obitelj je odlučila da ga ja nosim, rekla je. Ali nisam ga htjela samo zbog uspomene. Htjela sam znati sve, čak i ono ružno. Znaš da tvoja prabaka nije bila savršena? Pita Luka. Znam, odgovori djevojka ozbiljno, ali baš zato je volim još više. Otvorila je medaljon, kratko pogledala izblijedjelu sliku. Upisala sam fiziku, reče. Danas. Htjela sam vam to prva reći, jer vi ste napisali priču koja je meni dala hrabrosti da ne biram između toga da jednog dana budem mama i da budem znanstvenica. Podigla pogled. Ako ikad budete trebali nekoga tko će nastaviti kopati po istini, možda ću jednog dana ja biti novinarka ili znanstvenica koja će otkriti što su oni stvarno radili tamo dolje. Luka je osjetio knedlu u grlu. Znaš, reče, prabaka bi bila ponosna. Znam, nasmije se mala Marija. Kad god je vjetar u vrtu, baka kaže da se smije. Okrenula se i otišla držeći medaljon na grudima. Luka je ostao nekoliko trenutaka sam u praznoj dvorani. Shvatio je da je priča koju je mislio da je završio smrću jedne starice zapravo tek posijala sjeme. Sjeme istine, sjeme znatiželje, sjeme generacije koja možda neće pristati na arhive s crnim crtama. Baka Marija više nije bila živa, ali njezina tajna, jednom izgovorena, prestala je biti teret i postala putokaz. I dok je Luka izlazio na hladan zrak zagrebačke večeri, posegnuo je prema mobitelu. Nova poruka od nepoznatog broja: nismo završili. Luka se nasmiješio prvi put bez straha. Znam, promrmljao je, ali ovaj put ni ja više nisam sam. U tom trenutku, tamo negdje u maloj kući na periferiji Splita, mala Marija je otvarala bilježnicu i pisala prvi red svog školskog sastava. Moja prabaka čuvala je tajnu 40 godina. Ja neću. I tako priča se nastavila, ne više kao teret, nego kao lanac, ljudi koji su odlučili da istina, koliko god kasno došla, uvijek vrijedi.